Može sa svojim uzrastom, ali ne može se nositi sa ovakvim igračima. Ne su ovakvim. Evo, baš pogledaj se. Ovaj Mina Bogdje ima posao za to. Ne muči se, ima kraće. On ne kraće. On čeka da mu dvije izve. On čeka sama obeći. Imaš još sad i to. Snimaš, a?